Drage sestre i braćo, moram reći da mi je drago da se vidimo, ali kako sam rijetko ovdje, sve vas manje poznajem. Naime, sve više ima onih koje ne poznajem, a sve manje ima onih koje poznajem, nažalost, ali to je tako. Ali gdje god da budemo i gdje god da jesmo, to se zbiva tako i to su normalne pojave, normalna zbivanja i ja bih rekao da kad se tako nađemo na večeri Gospodnjoj, svi se zajedno prisjećamo kako ćemo jednog dana biti na onoj velikoj večeri koju nam Bog kroz svoje svete proroke obećaje da će biti i u što čvrsto vjerujemo da će biti uskoro. Ja bih želio da danas odvojimo vrijeme za naše razmišljanje na nekim primjerima iz Svetoga pisma, a to će biti oni koji su temeljeni na riječima koje su zapisane. To je moj istina glavni tekst tu, ali ćemo pogledati malo druge primjere. Iz 53. poglavlja knjige proroka Izaije. Poznate su te riječi, neću čitati sve, ali ove su poznate, koje znamo čak i na pamet. A on je nosio naše patnje, naše žalosti uzeo je na se. Mi smo ga smatrali udarenim, pogođenim od Boga i mučenim, ali on je bio ranjen za naše grijehe, izbijen za naše opačine. Za naše spasenje bila je kazna na njemu. Njegovim odricama mi smo se iscijelili. Možda malo mračno izgleda kad čitamo taj tekst, ali volio bih da u ovom tekstu i u drugim tekstovima nađemo jednu svjetlu točku, da nađemo dobru vijest. Jer istina, ono što se zbiva i na ovom svijetu je vrlo mračno. Dobro, netko će reći, možda mu nije tako. Ali ima jedna dobra vijest. A ta vijest je ranom njegovom. Mi smo se izliječili. Mi smo ozdravili. Mi smo drukčiji nego što smo bili prije. Ovih dana čitao sam knjigu Drugu kraljevima. Na izgled, nema veze sa ovim ovdje, ali itekako ima veze, pa ćemo naći i neke tekstove u Novom Zavjetu da bismo vidjeli kako Bog djeluje, odnosno što se zbiva u određenom krugu Božjega naroda s vremena na vrijeme. Iz Druge kraljevima 22. poglavlja pronalazim, naime u cijelom poglavlju, jednu poruku koja je za mene ovako malo iznenađujuća. Obično kad čitam tako redom neko poglavlje, malo stanem, zamislim si kako je to moglo biti i onda pokušavam to, ako se to mene posebno dojmi, pokušavam to reinterpretirati pred vama da biste vidjeli da je zapravo riječ Božja ono što nam doista otvara oči i čini nas drukčijima u odnosu na Boga. Počinjemo malo drukčije misliti o sebi samima, ali počinjemo malo drukčije misliti i o drugima. 22. poglavlje, dakle ove Druge kraljevima knjige, nam govori o tome kako je jednoga dana jedan mladi kralj, Jošija, koji se zakraljio sa 8 godina i nakon 16 godina, 18 godina njegovog kraljevanja, najedanput je nešto otkrio. Ja bih preskočio mnoge tekstove, ali neke bih pročitao, koji su vrlo značajni. Jednoga dana on, dakle u 26. godini svojega života, gledajući malo crkvu, hram, ja kažem crkva, ali to je bio hram, gleda on i vidi da je dosta toga zapušteno. I poziva svog tajnika, dakle prvog čovjeka koji je do njega, Šafana, i kaže mu, čuj, idi tamo k prvosvećeniku, glavnom svećeniku Hilki, i recimo da da novce iz crkve koji su se skupljali, da se obnovi to sve što je tu. I Šafan odlazi, daje naredbu Hilki i sad je sve krenulo, sve se organiziralo, sve se pogledalo što sve tu treba i Hilkija nakon svega zove Šafana i kaže mu, Šafane, znaš šta, imam ti nešto reći. Našao sam jednu knjigu. I odnesi to kralju. Šafan odlazi, čita, dolazi pred kralja,
Ja samo prepričavam, a vi kod kuće čitajte. Dolazi kod kralja i kaže kralju, Hilkija me pozvao i dao mi je ovo što je našao u hramu. Ajde, što je to? I on čita kralju. Kad je kralj čuo što tu piše, razderao je svoje haljine, pozvao još neke svoje sluge i Hilkiju također i rekao im, a sad idite i pitajte hoće li se to tako zbiti kao što u knjizi piše. Ono što je meni neobično u tom cijelom poglavlju je sljedeće. Hram funkcionira, služba funkcionira kako funkcionira, svećenik radi svoju dužnost i u hramu se zagubila sveta knjiga. Ja ovdje istina imam Bibliju, nemam one spise, imam, ali pored onih imam i još neke druge. Zagubila se Biblija onoga vremena. Svećenik propovjeda, služba se obavlja, a Biblija je zaboravljena. Negdje zaturena tamo, negdje složila se prašina, a možda netko na nju još nešto i naslagao. I svećenik otkriva Bibliju. Kakav paradoks? A tko će znati Bibliju ako ne oni koji služe u crkvi? I kralj, kad je čuo sadržaj knjige, šalje sluge k proročici Huldi. I kaže joj ovako, poruka je, čuj, pitaj gospodina, hoće li se sve tako dogoditi kao što tu piše ili neće? I pitaj što će biti sa Judom, što će biti sa narodom i što će biti sa mnom. Kad su ovi došli k njoj, rekli su, ja pokušavam zamisliti, evo kralj nas šalje, evo tu smo mi svi, evo ja Hilkija sam tu, mi pojma nismo imali što tu piše. Ni kralj nije imao pojma što tu piše. Hajde, kaži, što gospodin kaže, hoće li se sve tako zbiti kao što tu piše ili neće? A ona kaže, idite i recite kralju, sve što tu piše, sve će se dogoditi. Sva prokletstva, sve nevolje, sve što piše ovdje da će se zbiti zato što je narod mene zapostavio, zaboravio i nije slijedio riječi ove svete knjige, to će se dogoditi. Ali, recite kralju, zato što si se ponizio, zato što si se pokajao, zato što si zažalio nad grijesima toga naroda, ti to što piše nećeš doživjeti. Dosta mračna knjiga, mračno poglavlje, ali jedna svjetla nota. Evo, ja bih konkretno ovdje pročitao. Ovo veli Jahve, Bog Izraelov, riječi si čuo, ali kako ti je omekšalo srce i jer si se ponizio pred Jahvom čuvši što sam objavio tome gradu i njegovim stanovnicima, koje će pogoditi pustošenje i prokletstvo jer si razdro haljine svoje i plakao predamnom, zato sam te uslišio. Koja je svjetla točka? Sve će se zbiti što tu piše. To je vrlo mračno. Jer je narod stavio Bibliju ko zna u koji čošak i uopće ju ne poznaje. Ni kralj. Ali ti koji si saznao, pokajao si se, to nećeš doživjeti. Tebe će to mimoići. I razmišljam. Kralj je razdro haljine za kakve grijehe? Dobro, mi to znamo.
naroda svoje i tako dalje. Sve u redu. Ali ja tražim jedan drugi odgovor. On kaže ovako. I odgovor je jedini ovakav. Kaje se za grijehe za koje nisu ni znali da ih čine. Nisu pojma imali. I kad je kralj shvatio koji su grijesi i kakve grijehe čine, pokajao se. Znači, odgovor je, nismo znali. I poruka je bila, proročice Hulda, nismo znali, ali strašno je što smo tu našli. Imali rješenje? A proročica Hulda lijepo kaže, da, niste znali što tu piše, ali sve će se dogoditi. Ima dakle tu taj jedan pojam koji je meni ovako interesantan, a taj je pokajali su se za grijehe za koje nisu znali da su grijesi. Jedan drugi primjer, i to u Djelima apostolskim čitamo dalje, Petar propovijeda. Propovijeda on onim ljudima tamo, vi znate, na dan pedesetnice i tako, i ljudi koji su to sve sad slušali, gdje on njima kaže, da znate sad, sad ću vam reći, kaže Petar njima, vi ste razapeli Krista kroz ruke bezbožnika. A oni, ma je stvarno, ja sad to malo interpretiram na drugčiji način, ali je potpuno ispravan, nismo pojma imali da mi to činimo. Šta da činimo, ljudi braćo? Pitaju oni Petra. A Petar im kaže, sjećate se toga vrlo lijepo, kad oni pitaju, kad su to čuli, do srca su se potresli i rekli Petru i ostalim apostolima, što da činimo, braćo? Petar im odvrati, obratite se i svaki od vas neka se krsti u ime Isusa Krista za oproštenje svojih grijeha i primit ćete dar Duha Svetoga. Jer je za vas ovo obećanje, i za vašu djecu, i za sve koje god nadalje pozove naš gospodin. I mnogim drugim riječima i tako dalje. I ljudi su se pokajali. Za kakve grijehe? Za grijehe koje su učinili u neznanju. Ako odem u treće poglavlje, nalazim opet Petrovu propovijed. I slično propovijeda. I kaže, a sad, braćo, znam da iz neznanja ovo učiniste, kao i vi i vaši glavari. I čujmo, a Bog je tako dao da se ispuni ono što je unaprijed najavio na usta sviju proroka. Pokajte se, dakle, i obratite se da vam se izbrišu grijesi, pa da dođu vremena okrepe od gospodina, te da pošalje Isusa Krista kojega vam je odredio, i tako dalje. Znam da ste iz neznanja ono učinili. Niste pojma imali. Razmišljao sam tako kad o ovoj temi uopće, kako to praktički nisu znali, a mi obično kažemo, ako netko nešto ne zna, nije niti kriv. Kako to da Izraelci nisu znali, ajde idemo na ono, na vrijeme Jošije. Ni svećenici nisu znali. Nisu znali jer nisu čitali. Što se tiče svećenika, kod njega nije bilo opravdanja da ne zna čitati. Ali onaj narod nije imao pojma. Rijetki su bili pismeni. I kako su živjeli? Pa gledali su svećenika. Šta on radi? Pa valjda je to ispravno. Mi bismo rekli, oni su bili vizualni tipovi. Nisu mogli čitati, nisu mogli istraživati, nisu mogli pretraživati, nisu mogli se uvjeravati ili ne. Oni su gledali svećenika, gledali su kralja i kako je svećenik, kako je kralj, tako su oni radili. I to vi vidite kod Izraelaca non stop. Nepismenost, totalna nepismenost među ljudima. Ali kad su oni koji su pročitali kralju, poslije čitamo u 23. poglavlju te druge kraljevima knjige, kako je onda kralj čitao još i svom narodu, zapravo doznajemo da su pismeni ljudi bili najkrivlji. Nisu znali, ali su bili krivi što nisu čitali. Ali jest
da je sve što je bilo, bilo iz neznanja. Ali se trebalo pokajati za grijehe koje su činili iz neznanja. Meni se događalo, a i vama vjerujem se događalo, da nas na cesti prometnik zaustavi i kaže: gospodine, jeste li vi vidjeli onaj znak tamo? Joj, nisam ga vidio, nisam znao. A on: pa dobro, niste znali, ali sad znate i pazite drugi puta. Se dogodilo to vama? Meni se dogodilo. Mi ljudi smo takvi. Nisi znao, a nisi znao, pa dobro, onda ajde, budemo ti oprostili, ali sad znaš, pa molim te pazi. Što se tiče ovoga ovdje, što piše u Svetom pismu, nema toga nismo znali. Rekli smo, stari Izraelci su bili nepismeni. Samo su neki bili pismeni. Kraljevi, tajnici, oni koji su bili svećenici i vjerojatno još neki koji su bili na nekim dužnostima, ali ostali narod nije bio pismen. Jedina knjiga koju su mogli čitati bilo je da su gledali druge, kako drugi žive, kraljevi, svećenici, glavni ljudi, starješine neke i tako dalje, i to su oponašali. E sad smo mi došli u naše vrijeme. Koliko ima pismenih među vama? Ili koliko ima nepismenih među vama? Ni jedan jedini. E sad je drugo pitanje. Biti pismen i biti pismen za Sveto pismo, to su dva različita pojma. Koliko smo pismeni po pitanju Svetoga pisma? Odnosno, koliko toga što činimo, činimo kao stari Izraelci, gledajući na svećenika, gledajući na starješinu, gledajući na učitelja u razredu, gledajući na brata ovog ili onog, kao da ne postoji pismo. Ja sam siguran da kod nas ima grijeha za koje ne znamo da su grijesi. Ali to nije isprika. Kad su nepismeni Izraelci bili krivi za grijehe koje su činili u neznanju, bili su krivi. Kad su ovi u ranoj kršćanskoj crkvi bili krivi i Petar je rekao: pokajte se, obratite se. Bili su dakle krivi. A kako nećemo biti mi koji imamo Bibliju kod svojih kuća, i to ne jednu, nego možda dvije, tri, pet, neko i 15, ali kao da smo i dalje nepismeni, nego smo se prebacili, to neko kaže, ovo je generacija vizualna generacija, ne voli čitati i voli sve gledati. Pa čujte, takvi su ljudi bili i prije. Nisu imali šta čitati jer nisu znali čitati i samo su gledali. A takvi smo i danas ostali. Najradije bi gledali, a ne bi čitali. Čitam ovako u novinama i tako te neke statistike, kaže, mlađi naraštaj ne voli čitati. A stari naraštaj? Mi. Volimo čitati. Da, razmišljam samo malo o tome i pitam se koliko toga činimo u neznanju samo zato što smo s vremena na vrijeme nepismeni. A sad svjetla točka. Piše tu, čitajte to, nemojte čitati zato da biste se ovo preplašili, nego da biste našli rješenje. Piše tu, ako se pokajete, ako se obratimo, ako prihvatimo Krista, ima rješenje za nas. Spomenuli smo, jednog dana za onim velikim stolom u Božjem kraljevstvu, koje će biti uskoro, vjerovali mi to ili ne, ali to će biti, to tu piše. Hrabrimo se, gledajmo to i uzdajmo se u to. Te danas, kad pristupamo stolu,
kad pristupamo kruhu, kaležu, kad uzimamo sjećanja, simbole na ono što Isus Krist je učinio za nas, kažimo: Bože, oprosti mi, Bože, očisti me, Bože, operi me od grijeha kojeg sam činio u neznanju. Jer On bi ranjen za naše prijestupe, izbijen za naša bezakonja. Kar biješe na njemu našega mira radi i ranom njegovom mi se iscijeli smo. Tako piše Izaija. To je ona svjetla točka. Nisam ja bolji od vas. Možda ste vi prije bolji od mene, ali nismo dovoljno dobri da bismo rekli: sad pristupam sasvim čist. Kad budemo prišli i obredu poniznosti, onda ćemo reći: Bože, operi me. Bože, operi me, jer mi je žao zbog toga što nisam znao da sam s vremena na vrijeme razapinjao tebe zbog naših prijestupa, zbog naših bezakonja. Nisam znao da je moje vikanje na brata: raspni ga, raspni ga, izbaci ga, makni ga, udari ga, ne gledaj ga, ne druži se s njim, ne primaj ga, da je to zapravo vikanje na Isusa Krista. Kažite Bogu: Bože, nisam znao da je kritiziranje i ogovaranje brata zapravo ogovaranje tebe. Jer istina je, piše tu, ako to do sad nismo znali, a jesmo znali, ali podsjećam: ako učiniste jednome od moje najmanje braće, meni učiniste. Da je kritiziranje, ogovaranje, da je ponižavanje, da je linčovanje, da je gaženje brata ili sestre, zapravo gaženje, linčovanje, ogovaranje, kritiziranje samoga Isusa Krista. Nismo znali. Bože, oprosti, zaboravili smo. Ali recimo mu: Bože, oprosti i operi nas od toga. Jer bismo htjeli biti s tobom na onoj drugoj velikoj večeri. Ova danas će nas samo podsjećati na onu buduću. Ali na onoj budućoj ćemo morati biti čisti. Sasvim. I na ovoj moramo biti čisti. Jer ko nedostojno jede i pije, znate sami što piše dalje. Ako ne znate, čitajte. Dakle, Bože, zato i postoji obred poniznosti: operi me. Nisam znao da je to takvo zlo i takav grijeh. I daj da budem čist, da budem sretan i radostan što pripadam grupi tvoje velike obitelji bezgrešnih anđela, koje ćemo jednog dana gledati u tvome kraljestvu, pa i za cijelu vječnost. Neka nam dobri Bog u tome i pomogne. Amen. Pognimo glave za blagoslov. Neka te blagoslovi i neka te čuva Gospodin. Neka da Gospodin da njegovo lice bude nad tobom. Neka ti bude milostiv. Neka obrati Gospodin svoje lice k tebi i neka ti udijeli mir. Amen.